Bizer, emisija za djecu i mlade. Pozdrav svima cijenjeni slušatelji, upravo se nalazimo u Uvali Peškera. Održava se otvoreno prvenstvo grada Poreča, naravno za jedriličare, stoga smo u jedriličarskom klubu Horizont iz Poreča. Sa nama je predsjednik kluba Alfredo Mendiković. Dakle, što se dešava? Dobar dan, najprije pozdrav svim slušateljima Radio Centra i svim građanima Poreča, svima koji nas slušaju. U organizaciji jedriličarskog kluba Horizont Poreč, ovaj tjedan, ovaj vikend, znači danas u subotu i sutra u nedjelju, održava se regata za klasu Optimist, to su djeca do 12 godina, i u klasi Laser do 16, Laser 47 i Laser Radial. Vrijeme nadam se da će nas poslužiti, imamo puno prijava, trenutno je prijavljeno 14 klubova, a izuzetno nam je drago što se ovaj put prijavilo čak 8 stranih klubova. Među njima moramo posebno naglasiti Lega Navale iz Italije, to su jedriličarski klubovi koje osniva njihova ratna mornarica. Izuzetno mi je drago takvom odazivu i odazivu svih klubova koji su došli iz Istre i iz Kvarnera. Tako da se nadam da će posjete biti dobro, očekujemo dobre povoljne vremenske uvjete i nadam se da će regata uspješno biti odrađena. Dakle, tu je više klubova. Koji ste već održavali, dakle, takve slične manifestacije ove godine? U organizaciji Horizonta u ovoj godini, to je sad već druga regata. Prva je regata 1.6 koja je bila zadnja kriterijska za klasu Optimist. Ovo je otvoreno prvenstvo grada Poreča za sve tri klase. A u najavi je još i Porečki delfin, regata Krstaša koju planiramo odraditi u 9. mjesecu. Rekli ste regata 1.6, što to znači? To je najveći kriterij u klasi Optimist i u toj klasi se u organizaciji Hrvatskog jedriličarskog saveza organizira 10 regata na cijelom Jadranu i Poreč se uspije izboriti za svoje mjesto pod suncem i dobije uspije izboriti organizaciju te regate. To znači da smo doveli jedriličarsku elitu u kategoriji Optimist u Poreč i da je Poreč ucrtan u svim kartama natjecatelja Optimista. Hvala, čućemo se naravno nakon malo glazbe. Hvala. Upravo tako mi se nalazimo, cijenjeni slušatelji, na Uvali Peškera. Zapravo to se održava otvoreno prvenstvo grada Poreča u jedrenju. Jedriličarski klub Horizont organizira, a sa nama je iz kluba i Marko Plovanić. Pa recite nam malo o sudionicima, odakle dolaze sve, zapravo rekli ste puno je stranih zemalja koje sudjeluju. Da, kako što smo prije spomenuli, ova regata je međunarodnog karaktera, tako da imamo prijavljeno 9 stranih klubova iz Italije, Malte, Srbije i Slovenije, uz Hrvatsku što su većinom klubovi iz Istre i iz Kvarnera. Oni dolaze sa svojim jedrilicama, znači da su ih dovezli? Da, oni svi dolaze sa svojim jedrilicama, većinom su to skupina od 10 djece koji dođu s trenerima s kombijom i imaju prikolicu sa svojim jedrilicama. Kako vidite, jedrilice klase Optimist su male, tako da ih nije teško prevoziti. Koji sistem je u stvari odigravanja regate? Kako se plovi, koliko puta? Postoji regatno polje koje se formira i na moru i uz to se ima dva do četiri plova. U ovoj regati trenutno mislim da je maksimalni broj plovova 4 koji se mora odraditi. To znači ovisno o vremenskim uvjetima gleda se da se odradi minimalni broj plovova koji su potrebni da regata bude regularna. Ako se stigne jako lijepo vrijeme, odradi se i više plovova. Ako je veliki vjetar i to koji bi mogao izmući dosta djecu, onda se gleda samo da se odradi minimum, da možemo dobiti regularnost regate i onda se nakon toga završava. Da objasnimo evo slušateljima koji mogu evo to pogledati kad dođu na more, gdje je to regatno polje, otprilike evo da kažemo samo. Regatno polje će se sad trenutno postaviti u organizaciji sa sucima, vidjet će gdje će biti najbolje, da se može ono prema vjetru te bove postaviti, ali najvjerojatnije to je negdje 500 metara van Uvale Peškera prema otvorenom moru. Dakle, Uvale Peškera prema Picalu moći će vidjeti puno jedrilica. Ja ne znam koliko ovdje ima jedrilica, to je teško i prebrojiti. Prema prijavama ima oko 90 prijavljenih, još su 2 kluba u najavi koji bi sad trebali doći, tako da će biti oko 100 jedrilica. Od toga većina klase Optimist, nešto manje je Lasera koji je isto u ovoj regati. Dakle, 100 jedrilica na moru će se primijetiti lako. Da. I jako lijepo za vidjeti, sad da molim građane koji imaju vremena i mogućnosti su da mogu doći tu na Peškera.
škeru i pogledati to kako... Neki mogu i sa prozora pogledati kako smo evo blizu grada. Hvala lijepo, čućemo se nakon malo glazbe. Da, cijenjeni slušatelji, evo, nalazimo se u jedriličanskom klubu Horizont. Tu se održava regata, kako ste evo malo prije čuli. Rekli su nam zapravo, tu su i sudionici i jedriličari iz Malte. Sa nama je iz Malte jedan od njihovih članova, mislim da je predsjednik kluba Mario, president of the club. Yeah, yes, I am a member of the club. In Malta we have two sailing clubs and we are the sailing club in the south of Malta. And the... South we are in a bay called Marsa Shlok Bay and the city is called Birzebuja. Your city is called Birzebuja. How is this city? Is it like porridge something? Yes, the size is about as big as porridge, and but we get sailors not only from Birzebuja, but we get sailors from all parts of the island. So in the south, citizens bring their children to sailing club in Birzebuja. You organized also regatta like in Porec? Yes, we organize one big regatta. It is in spring. It is called Birzebuja Spring Regatta, and we have about 30 participants from both clubs coming to this regatta. But we also hold other regattas in the island, and the biggest regatta is the Euromed, which is in December, and it is before Christmas, and we have sailors from all parts of Europe. Birzebuja is also a touristic place like Porec? Not really, no, but because it is good also for winter, not only in summer, so we have sailing all year round. We sail in Christmas, we sail in Easter, we sail all year round, every Saturday. And in winter, how is the time, is weather? In Malta, the weather is good for sailing also in winter, because the wind is good, we have, and it is not very cold, so the children can go down without excessive clothing. Thank you. Evo, samo da kažem, možda ste mi razumjeli njega bolje nego mene. Uglavnom, na Malti također imaju jedriličarski klub i mogu jedriti i po zimi, jer je klima puno, kažu, bolja po zimi nego što je to ovdje. Te mogu i jedriti djeca bez nekih onih specijalnih odjela koje evo tu po zimi moraju imati. A isto tako, naravno, što se tiče regata, organiziraju oni regate kao i ovi klubovi u Poriću. Thank you, Mario. You're welcome. Evo, cijenjeni slušatelji, nalazimo se u jedriličarskom klubu Horizont. Sa nama su članovi kluba, to jest Horizontovci. Pa kako se zovete? Recite mi imena. Sjena. Rene. Mišel. Simon. Loris. Piero. Luka. Mauro. Gregori. A tebe smo već. Dakle, vidimo ovdje jednu jedrilicu. Koja je to jedrilica? Optimist. Možete nam opisati kako izgleda? Što ima sve ta jedrilica? Ima jedro i pik. Kako se ovi dijelovi, ko će mi pokazati kako se ovi dijelovi zovu svi koji... Kako se ovi dijelovi svi zovu? Dođite svi bliže pa da evo, pomognete. Dakle, kako se zovu ti dijelovi? Kobilica. Digni to i potaj. Evo, to je što? Kobilica. Dobro. Ovo je kormilo. Ove škota. To je neka špaga, čemu služi? Za zatezanje jedra. A koliko dugo jedriš ti? Godinu dana, možda i po. Zašto si došao baš u jedriličarski klub? Pa sviđa mi se jedrinje i želio bi naučit. Što imaš ti to na sebi? Imam posebno odijelo, likra i hlače za umore. I prsluk. A zašto služi taj prsluk?
ako neki ne znaju plivat, da se ne potope. Tako sigurnost i mikro. Isto, ti znaš plivat? Da. A ima sve jedno prsluk, zašto? Zbog sigurnosti. Da. Ova odjela nosite samo i po zimi ili imate neka druga? Ma, imamo. Po zimi imamo neka veća odjela. Što vam pomažu ta odjela? Pa, ako padnemo u vodu, nepropusna su. I sad se ne mogu sjetiti. Dobro, a ovaj, si pao kad ti u more? To jest, si se prevrnuo sjedrilicom? Da, jedno 55 puta. I kako onda? Što se radi kad se prevrniš? Primiš kobilice i okreneš brod. Dakle, može se vratiti nazad? Da. Dakle, svi se znate vratiti nazad kad se prevrnite? Ja. Da li vam neko pomoći? Ako ne možeš, kako? Što ćeš onda ako se recimo prevrneš pa se ne možeš vratiti nazad? Sjest na brod. Zovemo trenera. Ili pokušamo još jedan put. Imate neke znakove opasnosti ili što? Ne. Samo mašete rukama? Da. Pa kažemo vode. Oni koji su na desnim uzdama, sjedimo sa desne strane broda. Oni koji sjede sa lijeve strane broda. Ako taj s lijeve, koji sjedi sa lijeve strane broda, ide u onoga koji sjedi sa desne strane broda, mora okrenut. I ako on to ne zna da mora napraviti, onda se treba viknuti vode. I on te čuje? Da. Pa se glasno treba viknuti. Da li vi sudjelujete na regate isto? Da. I jesi sudjelovala ti već na nekoj regati? Da. I kako je to na regati voziti? Zabavno je, ali ima jako puno ljudi, pa se ne može baš očekivati da ćeš biti prvi. Dakle, ima puno i gužva je? Da. Dobro, ali bitno je samo da evo sudjelujete, kao što ćete i danas, naravno. Da. Dobro, na kojoj drilici ti se sudjeluješ zapravo? Kako se zove? Sjena. Optimist. koliko osoba na optimist može sjesti? Pa ajmo, dvije, tri. Koliko vas ima u jedrilici kad ste na regati? Jedan samo. A ovako kad vježbate? Isto jedan, ali ako dođe, na primjer, možemo ponekad voziti školu jedrenja ili ako još neko dođe. Onda isto, možemo u dva. Vi ste, recimo, ona djeca koja hoće jedriti također, da li mogu isto doći i kako je to kad dođeš prvi puta jedriti? Pa, malo dosadno. Prvo trebaš biti u školi jedrenja, učiti neke osnove i onda te kasnije malo oni stari provozaju i onda ti pokušaš sam. Ovaj vjetar je možda prejak za tebe, recimo, na jedrilici, ili se ne bojiš? Ne. To je dobar vjetar, zato jer je to bolje jer idemo brže, a kad nemamo puno vjetra onda idemo sporo, pa to nije dobro. Evo, hvala lijepo, čućemo se. Evo, cijenim slušatelji, to su bili mladi horizontovac. Koliko imate godina vi? 10 i pol. 10 i pol. 8 i pol. Evo, vidite, može se i sa malo godina voziti cijelu jedrilicu, sve ko se radi naravno o tom. Koliko je ova jedrilica duga, da li znaš? 2 metra, možda više. Koliko je? Evo. 3 metra. A viso jedro? Nisam siguran. Da. Dakle, to je posebno jedro za tu malu jedrilicu. Koliko kila može ponesti? 60 maksimum. Dobro, hvala. Evo, cijeni slušatelji, čućemo se nakon malo glazbe. Radi se o jedriličanskoj regati. U klubu smo Horizont Uvali Peškera. Upravo za nekoliko trenutaka izaći će jedrilice. Međutim, svi oni koji se žele okušati u jedrenju moraju proći prvo i jedriličansku školu. Stoga je sa nama i trener Alen. Dakle, kako teče jedriličarska škola? Znači, jedriličarska škola, odnosno škola jedrenja, traje 2 tjedna. Sastoji se od početnog i naprednog tečaja.
Znači, na početnom tečaju se nauče neke osnove broda, dijelove i tako dalje. A drugi tjedan, odnosno napredni tečaj, se puno više vodi vremena na moru, znači djeca su već samostalnija, znaju doći od točke A do točke B. Koja godišta mogu doći najniža? Najniža, znači naš uvjet je da znaju plivat, ali nekako škola jedrenja je općenito od 7 do 14 godina. Kako se recimo djeca prvo upoznaju sa jedrilicom ili se vode na more? Ne, prvo se upoznaju sa jedrilicom, znači prvo je taj teoretski dio gdje oni upoznaju, već sam rekao, znači dijelove, sastav broda i tako dalje, znači kako, koje smjerove imamo, kako vozimo brod i tako dalje, a onda krajem prvog tjedna i početkom drugom i cijeli drugi tjedan, znači oni su na moru i savladavaju tehniku vožnje broda. Ti si isto mlad, ti si isto nedavno, pretpostavljam, završio školu, nedavno, znači prije koliko godina. Još se školujem. Dakle, jedrenje sam prije 10 godina završio školovati. Dakle, sad možeš jedriti na većim jedrilicama? Da, ne mogu na koji hoću, samo ne na tim najmanjim optimistima. Dakle, te male su za koju kategoriju? Znači, kraj osnovne škole, do 8. razreda. Recimo sad neki veliki jedrenjak da ti dođe, bi znao s njim upravljati? Pa, ne bi sam, svakako. Treba, za veliki jedrenjak treba posao da od najmanje 4-5 ljudi na brodu, ali snašli bi se. Sad kad već mi pada na pamet, oni katamarani veliki što ih vidimo tamo po australijskim morima. A to je ipak malo složenije. To treba cijela ekipa njih ima tamo. Da, više od 10 ih je u posadi, sigurno. Da li bi taj mogao tu jedriti kod nas ili je prevelik? Svakako da bi mogao, ali mi nemamo novaca da bi to platili. Dobro, hvala. I sa nama je također Veljko, malo o školi jedrenja. Dakle, mogu se djeca recimo sada doći tijekom ljeta, bi bilo idealno? Mogu znači do kraja ljeta dok ne počne škola. Svaki ponedjeljak počinje novi ciklus, 10 cirka po jednom tečaju. Lani smo imali 90 tečaja, tako da bilo je dosta uspješno. Građani Poreča, znači djeca koja imaju prebivalište u Poreču, imaju 50% popusta, tako da sa 250 kuna mogu dva tjedna tu se uživati, jedriti. Dakle, jedrilice su na raspolaganju, ne mora imati čovjek svoje jedrilice? Ništa ne mora imati, samo mora imati ništa, volju, mora znati plivati, to je to. I cijelo jutro, znači od 8 do 3 je tu, čuvaju ih treneri, tako da im je lijepo. Dakle, vidim, dobivaju opremu, ove pojaseve. Sve, a moja sigurnost je iznad svega, znači sigurnost je broj 1 za klub, imaju svaki svoj pojas, svaki svoje. Obavezno moraju kreme donijeti za sunce. Što se tiče ove regate sada, uvjeti, kakvi su sada uvjeti? Da li su idealni ili mogu biti bolji? Sad su idealni uvjeti, nadamo se da će tako ostati do 11. U 11 počinje regata. I očekujemo barem 3 plova da ćemo danas uspjeti odraditi, sutra još 3, onda bi to bilo idealno. Koji vjetar, koja jačina vjetara recimo bi vas spriječila? Da li postoji neka recimo kategorija vjetrova gdje ne biste smjeli? Postoji, za optimiste nekih 25 čvorova maksimum, to smo na zadnjoj regati imali pa je bilo ono, ajmo reći do maksimuma smo došli, laseri bi mogli još malo više. Koliko je sad čvorova, da li ste mjerili? Sad je 10, znači jugo na 10 čvorova. O, dobro, hvala lijepo. Cijenjeni slušatelji, nalazimo se, kako ste evo već čuli, u Vali Peškera, tu se održava otvoreno prvenstvo grada Poreča u jedrenju, a sa nama je isto jedna česta sudionica regata, to je Rene Starić. Dakle, kako je recimo pobijediti na regati? Pa to je sigurno lijep osjećaj jer znate da ste najbolji i da ste uložili puno truda i da se taj trud isplatio i lijepo je biti, dakle, prvi i ostvari neki dobar rezultat. Koliko dugo već jedriš? A ja jedrim 9 godina već skoro, malo manje možda. Sada si već trenerica? Ma da, mislim nisam trenerica, nego samo u školi jedrenja ovu djecu koja tek počinju jedrit, pa onda sam njih učila jedriti ovo ljeto. Sada na kojoj jedrici jedriš? Na Laser Radijalu. Recimo, kakva je to jedrica, malo da ne opišeš? Pa to je znači laser, brod laser, ali jedro je veće. Znači, to je olimpijska klasa i u njoj jedre, mogu jedriti svi uzrasti, znači to je veliko jedro dosta i zato može do bilo koje godine i jedre većinom cure, a dečki on jedre u još većoj kao klasi. Bi mogao ja recimo u laser sjesti? Da, naravno, mogli biste. Zato pitam jer postoji škola jedrenja za odrasle, dakle i mi nazovimo odrasli, možemo doći da učiti jedriti. Možete, sad smo baš imali, prošli vikend smo imali napredni tečaj za odrasle, to se održavalo petak, subota, nedjelja, izašli su sa trenerom Skipperom, su izašli iz Marine Pula, išli su u smjeru Unija, Suska, Silbe.
Tako, jedna lijepa, lijepa škola jedrenja. Dakle, na kojim jedrilicama recimo jedre odrasli? To su jedrilice krstaši, znači od cirka 8 metara nadalje. Dakle, ko želi recimo naučiti malo, uzeti si za vikend jedno krstarenje, može se obratiti vama u klubu? Se obratiti, poželjno su predsezona i posezona, znači proljeće i jesen, jer onda nije ni vruće, nije ni gužva na moru, onda su ono, veći gušti za jedriti. Dakle, evo, mogu se javiti u klub i oni koji nisu djeca, iako ovdje ima, koliko smo rekli, djece, teško ih je izbrojati. A za sad je preko 100, još očekujemo dodatnih prijava, do 11, bit će vrhunski danas. Dakle, sve će se to moći vidjeti u Poričkom akvatoriju, na moru, bijela jedra su. Zašto su jedra bijela, evo sad mi pada na pamet? A vjerojatno se najbolje vidim, stvarno ne znam zašto, najmanje griju. Da, baš su sva bijela, inače, evo, na moru se nekad vide i drugih šarenih jedara, ali ova su evo, sva bijela sa oznakama. Su to neke posebne oznake ili... Jesu posebne su oznake, najprije oznaka države i onda je broj koji je zaveden za svakog jediličara i on se vodi praktički za stalno. Evo, hvala lijepo, pa ćemo se javiti nakon malo glazbe. Sudac je dao određeni znak sirenom. Što to znači? Prva sirena znači da su stvoreni uvjeti za početak regate i da djeca mogu znači, pokupiti svaku svoju jedrilicu i krenuti na regatno polje. Šta su sad počeli? Sada, dakle, oni svi idu na jedan položaj. Oni idu u smjeru pala, prvoga pala kod materade i tamo čekaju znači, da se svi okupe i onda sudac daje protokol 5 minuta, 4 minute, 3 minute do nula i onda kreće start. Da li znači nešto ovaj start, ko je prvi startao sada ili se to sve određuje, dakle, mjesto odakle će krenuti regata na pučini, da tako kažem? Bodovno ništa ne znači, ali oni iskusni, oni uvijek najprije stvore si mjesta da se što prije pozicioniraju i idu isprobati vjetar. Znači oni prije nego što krene sam start, probaju sami odraditi dve, tri same solo regate i onda se točno pripreme, znaju se pozicionirati na startu. Dakle, kada se oni vraćaju? Ako bude sve ok, cirka sat vremena po plovu za jedno 3 sata. Evo, cijenjeni slušatelji, sada i vi možete kroz svoje prozore ili ako izađete van do mora vidjeti sve te jedrilice koje su sada ispunile uvalu Peškera, dakle jedra se bijele. A s time ćemo i završiti današnju emisiju, cijenjeni slušatelji. Svima vama hvala na slušanju i evo pozdrav iz uvale Peškera. Time will blow away mystery. Slušali ste emisiju za djecu i mlade Bizer.